Bravo teta, da ćete mi dati jedan glas Istre, jedan jutarnji, jednu šteku cigareta bez filtera i jedne šibice i jedne higijenske gumice. Da, imaš dečko ti 18 godina? Ajoj, onda mi dajte samo jedan sportski mi dajte onda. Because of sacrifice, scarred for life. Because of sacrifice, changing ways has caused me disarray. A lifestyle I once knew was gone astray. Everything is just in vain. Since you changed the way I am, since you changed the way I am. I know you told me, I know you told me. Sacrifice, scarred for life. Because of sacrifice, I'm scarred for. Scarred for life, I'm scarred for life. Because of sacrifice, because of sacrifice, scarred for life. Because of sacrifice. Now I'm left with no way out. My whole world is turned about, and you know that you have got me stranded. All the friends I had before, stay away from my front door. My life. Eto, poštovani gledatelji, vidite kako danas rade mladi Puležani. Mi se nalazimo u Puli i pitat ćemo neke od njegovih građana kada su prvi put probali zabranjeno voće i njihova prva seksualna iskustva. Idemo. Speak English? Italiano. Solo italiano. Mi dispiace. Sì, sì. Recite mi, vaša prva seksualna iskustva, kada je to bilo? Bio sam jako mali. I kako je bilo? Je li istina da je bilo jako dobro? Loše. A mlada dama kako se ona osjećala? Valjda dobro, ja sam se loše osjećao. A recite mi gdje ste to napravili? U Zagrebu. U Zagrebu? Ne, moje je li bilo u prirodi? Događalo u Zagrebu. U Opatiji. I kako je bilo? Super. Nije bilo prva liga. Dobro, a od jučer, od sinoć još bolje. Još bolje je bilo sinoć? Da. Da je, žurim se, moram predat molbu za natječaj za Istarsku banku, a o tome ćemo drugi put. Joj, Bože, sačuvaj. Je istina da je bilo prva liga ili bila katastrofa? Pa recimo nešto između. A mlada dama? Kako se ona osjeća? To bi trebao pitati nju. Prvim? Pa negdje u tineđerskoj dobi. A koliko ste imali godina otprilike? 17. 17 godina. I recite mi da li je bilo savršeno ili nije baš bilo? Nije bilo savršeno. Nije bilo savršeno. A kako se osjećao mladi gospodin? Ne sjećam se, vjerojatno isto zatupljeno kao i ja. Gospodine, kako je ovo bilo prvi puta? Prvi put kad sam imao koži 12 lit. 12 lit? Nije kao na mudante, samo priko mudante sa riva. I recite mi kako je bilo? Je žuljalo? Je žuljalo? Žuljalo, čuje, znaš da oni put su bili mudante od kega? Protira. Da. A recite mi kako se osjećala mlada dama? Odlično. Ja sam čuo da prvi put obično ljudi kažu da bude katastrofa. Kako koja? A i muškarci kažu da je katastrofa. Kako koji? Loše. Loše? Što je bio problem? Tako, bilo je dosadno. Dosadno je bilo. A je li boljelo? Ne, nije boljelo. Pa ne znam. Ne znate? Pa dobro. Je li boljelo? Pa ne. Kako se dečko osjeća? A šta ja znam, to njega morate pitati. A gdje ste to ubavili? No, još i to. A šta ste normalni? Prvim. Lijepo. Lijepo vam je bilo? Da. Koliko ste imali godina ako nije tajno?
20. 20 godina? Pa, sam se I koje to godine bilo? tu. Koja je to godina bila? 27, 37, 47. 27, 37, 47. 27, 37, 47. Da. Super. I, jel žuljalo? Kako? Jel žuljalo? Pa nije, ne. Kako je bilo dečko? Dečko. Kako njemu bilo? Ma ništa, nema dečka. Nema dečka, a bilo je super. Pa kako ste uspjeli to? A lijepo, ima vremena za dečka. Da li ja mogu bez ovoga? Super, fantastično, izvanredno u areni. Da, u areni, Je bilo hladno? Nije bilo. Bilo je odlično, za 10, hvala lijepa. Lijepo. Kod kuće. Kod kuće. A dečki? Sa mnom, moj. Vaš je bio sa mnom. No comment. Ne bi rekla ništa. Ne bi rekli ništa, je li boljelo? Nije. A kako se dečko osjećao? Ne znam, morate pitati njega. A gdje se to desilo? Drugi put. 2 puta? Jako dobro. Jako dobro. Koliko ste imali godina? Mislim da sam imao 7. 7 godina? A koliko je imala mlada dama onda? Da, mlada dama je bila sa Marsa, ona je bila nešto starija. Aha, i kako je bilo? Bila je jako dobra, imala je 2 glave i sve imala duplo, bila je super. Aha, a vi imate 2 glave? Da, isto. Recite mi kako se mlada dama osjećala, da li je njoj bilo dobro? Ja mislim da je bilo dobro, nije me puno zanimalo ono, meni je bilo okej. Molim, ne. A samo malo. Dobar dan, gospodine. Jedno pitanje za vas. Recite mi, kad ste prvi put probali seksualna zabranjena voća? Moj dragi, to sam zaboravio. Ne znam ti ja, možda 3 godine. U šumi. U šumi? A gdje je to? To je vojna tajna. Ne znate? Vojna tajna? Aha. Znači u vojsci ste to radili? A možda na straži bilo? To se ne kazuje ni majice rođenom. Jel da? 16-17 godina. Još ranije, sehr gut. Sehr gut. A kako se mlada dama osjećala? Ja vam mogu reći da sam tada se uplašio. Kad sam damu uhvatio dole, da izvinete, ja sam se uplašio. Toliko sam bio naivan, vrižan. Aha, i znači bilo je dobro? Ja, hvala Bog, i danas dan još uvijek dobro. Još uvijek dobro? Je. Bože, oslobodi, šta nas vi to pitate, stare žene. To vi... Gledajte sami sebe, a nekak oko vas mrmlja i foflja, ne šljivite ga. I delajte ono će vama lipo. Nemoj me, sin moj, puno toliko pokazivati, jer će se ekran. Ako budem preko televizije, te mi reći unuki, šta je vemo, ovo nije normalno. Davno, prije 18 godina, naravno. Vrlo ugodno, naime, taj odnošaj je bio obavljen na jednoj predivnoj drvenoj klupi u parku. U najtamnijim najcrnjim dijelovima parka. Evo, nekada je to bilo sasvim drugačije, vidimo što ljudi danas misle o tome. Nekada nije bilo videorekordera, nekada nije bilo časopisa, nekada nije bilo satelitskih programa. Ljudi su to radili obično vani u prirodi, uz more i tako dalje. Danas to mlade čine u autima, onako dosta su sramežljivi i ne žele baš o tome pričati. Dobro vam stoji taj fotoaparat? Dobro, je. Uvijek ovako krut. Da, krut. Da mogu nešto reći. Užas. Isto. 20. U šumi je. Na stavu. I kako je bilo? Super. Jako ugodno, fino. Lijepo smo se proveli u obiteljskom krugu i tako. U obiteljskom krugu. Je li boljelo? Molim? Je li boljelo? Boljelo, a šta vam? Je li žuljalo? Otkud su ovi? Šta ste? Iz CNN-a niste, ACDC, šta ste vi? Nije boljelo, nije, ali danas je bolje. Danas je bolje? Danas je bolje, danas smo sretni i danas nam je nova godina. Evo, zato jer smo pobjedili, danas smo sretni. Da ćemo danas slaviti. Aha, danas ćete slaviti. Ono što nije žuljalo, a? Tako. Hvala lijepo. Rolling like a